ti, ljubitelju motora, oktana, vožnje na dva kotača, pošto je život pisana i nepisana pravila ili samo podržavaš naš način života. Budi s nama 4.5.2013. u Karlovcu, Športsko-rekreativni centar Korana. Kako? Odaberi svoju zemlju, svoj smjer i kontaktiraj županijske voditelje. Kontakte potraži na Facebook stranici Karavana za život, Bajkeri na cesti ili www.karavanazazivot.com. Pogledaj naše ciljeve, naše poruke i pomogni nam svojim sudjelovanjem poslati poruku i postići cilj. Pokažimo bližoj i široj javnosti da smo mi samo ljubitelji motora i vožnje na dva kotača, da imamo specifičan način života, da i mi želimo živjeti, vratiti se svojim obiteljima, živi i neozlijeđeni. Neka nas ostali sudionici u prometu vide na cesti, da nismo zanemarivi sudionici u prometu. Budi dio nas, zajedno sa našim prijateljima iz Italije, Austrije, Njemačke, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Mađarske i cijele Hrvatske. Hvala što ćeš biti s nama u Karlovcu 4.5.2013. Tim Karavane za život.